Danas ću vam, dragi moje, reći neke vježbe za ruke. Iako mislite da ruke ne treba raditi, ja ću vam pokazati vježbe i pokušati dokazati suprotno. Siguran sam da ne želite da vam biceps ili triceps budu labavi nego zategnuti, naravno. Sad je sve stvar vašeg izbora, da li ćete uz vježbe za lijeđa ili ramena raditi biceps ili triceps. Na vama je da odlučite, a ja ću vam pokazati neke vježbe. Prva vježba koju ću vam pokazati radimo sa Z šipkom stojeći široki hvat. Vježba je jednostavna, pri tome je morate paziti da su vam leđa prava. Broj ponavljanja u ovoj vježbi za djevojke je drugačiji. Radite preko 12 ponavljanja u 4 ili 5 serija. Drugu vježbu ćemo raditi sa bučicama. Ide isto toliko serija i ponavljanja. Treću vježbu radimo kako ja to kažem na sajli. Radite isto toliko serija i ponavljanja kao za prethodne dvije vježbe. Toliko od mene je danas, vidimo se sutra.